Dragi prijatelji, ovo što gledate, ovo nije autopijaca, nego je ovo prilaz otvorenju džamije u Liješevi. Dakle, salam aleikum, mašala, ti, šta ste ovo zagužvali, ba? Džaba, evo, ovako vidite. Lijep salam, mašala, hej, svaka čast, hej. Hajirli. Dakle, ova rijeka naroda, koju vidite, eto, došla je na otvorenje džamije u Liješevu. Moj rodni kraj, Liješeva, nije upamtila ovakav događaj. Allah jedini zna hoće li ga upamtiti. Dakle, 7 km je duga kolona. Dva stadiona su puna autobusa. I mislim da nema nijedne avlije, a da nije primila barem nekoliko auta ovdje ugoste sa strane. A u izboru, evo vidite, dakle, od kosa, slatkiša, bešeraja, čuda i čudesa, nema čega, nema, dakle. Evo, jedna lijepa stvar da su kod nas ovi otvori džamija postali jedan lijepi događaj, jedan povod za lijepo okupljanje. Istina, jednokratno, ali u svakom slučaju jako, jako lijepo. I evo, možete vidjeti. Okay. Oh, salam alej! Pa gdje se moj Muharremaga, kak sad Muharreme? A ovo je jedan veliki gospod. A vidi ga sve bolji i bolji, mašala, hej. Šta ima? Dobar, zdrav. Slušam te stalno. A ja se pitam gdje si mi ti, nisam stavo te vidio 100 ja te, godina, hej. Stalno te slušam. I stalno mi napadnu tvoji savjeti, hej. A i onaj med na hađu mi je valio samo tako, eto. Inače, dobro je, sve dobro, zdravo. Kako ide? Tvoj mamak, jel? Jest. A, mašala, salam alej. Ne znam, drago mi je. Doktor, čega si? Čega, sa čega, udrobio. Edukacijski znanost, etika. Inače, dobre, baš mi je drago što te vidim, što se oporavio i što si u istom izdanju, mašala, hej, gigant, gigant, etik. Dakle, moj prijatelj Muharrem, fantastičan čovjek, čovjek koji iz ničega napravio brend za kojim su krenuli ostali praviti, jeste moj hađi Muharrem. Eto, mašala, mašala. Hajde, hađe, hej, vidimo se ako Bog da, hej, živ bio. Hej, hvala ti što si me dozvoj vidio, hej, hajde. Eto vam je pčelica Medina, dakle, gdje god nađete ove proizvode, kupite, nećete pogriješiti, hađi Muharrem, nema greške 100%. Eto. Ajdemo dalje da vidimo ovaj vašar. Dakle, po običaju većina naroda je posvećena kupovini. Dakle, puno je preče kupiti neke stvari nego učestvovati u mevlutskom programu, ali ono što je važno za sve nas jeste da se narod okuplja i to je ono što je zaista važno i značajno. I hvala Bogu, ovaj narod se zaista okupio i kako se polako približavamo, sve više čujemo ilahiju, znači približavamo se i samo mjesto. Vidite, sve su avlije pune, kogod ima neke rodbine i prijatelja sa strane, sad je sve to došlo ovdje, hvala Bogu, jedno od velikih mjesta Liješeva, dakle, moj rodni kraj, inače, 7 km je duga. Dakle, više od 1000 i nešto, dakle, stanovnika ima i stotine domaćinstava, pitanje je definitivno jedno od većih mjesta. Dala je, naravno, kao i sva mjesta u Bosni i Hercegovini, veliki broj šehide i, naravno, veliki broj i boraca i tako dalje. Što se tiče samog imena Liješeva, što se tiče samog mjesta Liješeva, kaže se da Osmanlije kad su došli ovdje čuli su pjev ševe ili su zatekli jednostavno. Dakle, ptice ševe su ovdje nekada davno bile puno prisutne, mnogo su pjevale i tako vam je nastala riječ Liješeva, odnosno pjeva ševa. Da li tursko ili ilirsko, niko nije siguran. Dakle, ali uglavnom lije ševa, mjesto gdje ševe mnogo, mnogo pjevaju, dakle gdje ševa lije, a ovdje možete već vidjeti dvije monare, dakle ljepotice koja se evo danas otvara. Na mjestu ovih monara nekada je bila i stara džamija sa samo jednom monarom, ali nijedna zanimljivo nikad nije otvorena, tako da vam je ovo prvi otvor džamije koji Liješeva pamti. Dakle, nikada ranije nije bilo otvora džamije.
Liješeva je zanimljiva i po velikim mezaristanima. Dakle, ovo je peti mezaristan do sad. Znači, kad krenete, peti mezaristan do sad. Tako da još jedno od imena Liješeva jeste da je nekada davno ovo mjesto pogodila pijeska kuga, pijeska bolest. I da je ovaj prelijepi kraj bio sav u leševima. Inače, dakle, ima dosta velikih mezarija. Najveći mezar je gore, dakle, ne vidimo ga Moskvene. Koje je doslovno bilo popunjeno do kraja starim nišanima, ali eto, naše neznanje, bagerima su poravnali sve te nišane da napravi prostor za nove ratnike. Ali evo, možete vidjeti kako naši. Selam. Pa budem ponekad i na televiziji, šta ću? Aleikum selam, ste dobro, kako ste? A moj kraj, šta ću? Pa najpriči sam ovdje. Eto. Eto tako. Cijena javnosti i to što vas ti ljudi znaju, a ja većinu ljudi ne znam. Eto. Salam generacijo, hoće li? Kako ide? Ajde. Eto, znači, eto vam je sad već pogled na džamiju, otvorenje džamije, kako izgleda. Što je važno istaći, da je, dakle, ovu džamiju su stanovnici Liješeve napravili vlastnim sredstvima. Dakle, ovdje vam nije došlo niko od Čehova sa strane. Vidite, Liješeva ima neke velike privrednike, nema velike firme koje grade tu jednostavno, koje su donirale, dale sredstva, nego ovaj narod se solidarisao, napravio značenje džemata u punom smislu te riječi i eto, napravili su ovu ljepoticu koju ćemo evo danas i posjetiti, koju ćemo danas vidjeti. Dakle, džamija s lijevo narekla dominira u ovoj dolini. Ovaj gornji dio, ako možete vidjeti, zanimljivo naziva se Hudud. Dakle, Hudud, što u arapskom jeziku znači granica, i ovdje vam je stvari granica između visočke i seljačke općine, gore ova, ovo brdo koje vidite. Za vrijeme rata je bila i linija sa HVO-om. Inače, jedan krak austrougarske vojske, kada je dolazio u svom pohodu na Bosnu, prošao je upravo kroz Liješevo i ovdje ima jedna zanimljiva priča. Često se šalim pa kažem da su nas pelene spasile, bebe su nas spasile. Naime, ovdje gore lijevo se nalazi Dobro selo, dakle mjesto odakle su moji preci, odakle potiče. I iz Dobrog sela ljudi su bili napravili poziciju za odbranu od Austro-Ugarske. I kada je naišla silna austrougarska vojska, desio se upravo trenutak da je jedna žena iznijela pelene i prostrla pelene da se suši. Austrougarska vojska kako je prolazila, tako je vidjela pelene i pomislila da se ljudi predali. I samo su produžili dalje, dakle dole niz rijeku, ovim putem kojim rijeka Narada dolazi i na golom putu će doći do velikog okršaja, dakle austrougarske vojske i naših ljudi. Tako da doslovno su nas pelene spasili. Hajmo dolje polako. Dakle, puno događaja. Ovdje gori i dalje imate nastavak naselja. Ovdje možete vidjeti narod koji je izbjegao da ide u veliku gužvu, nego su uzeli pozicije ovdje i evo odavde će da prate, dakle, odnosno slušaju program, jer u suštini ovo je program koji se sluša, ovdje nije neko što se tiče samog praćenja. Ovo je šadrman koji vidite, ovo je nešto novo, dakle, napravljeno. U dogledno vrijeme će biti otvaranje ovog šadrvana, dakle, ovo je šadrvan posvećen šehidima Liješeve. Dakle, kao i svako mjesto, nemam vam mjesto u Bosni i Hercegovini. Salam, kak si, šta ima? A da nije dalo šehide. Pa tako je ovo naše mjesto. I ovdje ćete vidjeti šehidi civilne žrtve rata s područja ove naše općine. Dakle, česma je tu. Tu su njihova imena sačuvana kao uspomena. Ono što je ljepota našeg naroda jeste da se upravo ovim česmama u stvari, eto su imena,
šehida Liješevi. Česmama čuva uspomena na šehide jednostavno. Negdje je to šadrva, negdje je hajr česma, a negdje je to jednostavno munara. Ovo mjesto koje gledate, ovo je sami centar, dakle Liješevi. Vidite da je džamija smještena u kotlini. Sad ćemo sići dalje, nalazi se odmah pored nje i Liješevica, rijeka koja teče. A ovdje možete već dol vidjeti kotlinu naroda. I možete vidjeti rijeku naroda koja dolazi, koja se okuplja. Jedan veliki, veliki, veliki vašar. Da je Bog da naša želja za vjerom jaka, koliko je želja za vašarima, mi bi bili narod zlata vrijedan. Ali evo, u svakom slučaju smo narod džemata. Evo vidite, ljudi se u avlijama prostrali šatare. Jednostavno, da prime su rodnini tako. Hoćemo li dole, babo, držami? Odešmo vi, nažalost. Aha, nećete. Dobro, hajde onda, pa salamite. Eto. Naši običaj. Evo ovdje dolje silazimo, da vidimo sada kako to izgleda u kotlinu. Jedan do dva puta Liješevi, eto, do džamije, ovdje se dolazi iz jednog mjesta, a imamo i hitnu. Da, ovi veliki stupovi ne mogu proći, da, hitna pomoć, nekome je pozdjelo. Uobičajena pojava, sasvim uobičajena na velikim stupovima, pogotovo gdje je dosta starog naroda. Dakle, da hitna jednostavno mora djelovati, mora raditi. I ovdje možete vidjeti, dakle, rijeku naroda. A da nisu zbjegovi, nego veselje. Dakle, nije Srebrenica, nego jedna ljepota posvećena otvorenju džamije, dakle, u Liješevi. Upravo ovaj vašar, dakle, odnosno ovo otvorenje džamije vam govori koliko smo mi narod koji je željan, koliko smo društven narod, koliko nam trebaju lijepe vijesti, koliko nam trebaju lijepe informacije, lijepi pristupi. Jer ovdje, upravo na ovom mjestu, vidite koliko naš narod voli druženje, koliko voli da se okupi. Vidite koja je sila naroda, koliko ljudi jednostavno došlo i želi da učestvuju u ovom prelijepom događaju. Nekad ovih lica nisam vidio godinama. Jednostavno, to je to, vina, naravno, kamere, prijenos, i ovdje naravno, Lijepo Liješeviću, sad ćemo je vidjeti, ovo je sad mali most, da, ta rijeka više je bilo dosta nekada bilo. Sada je to sve drugačije, ovdje vidite harem džamije, ali je mojih rođaka Lilovića i jednostavno jedan prelijepi, prelijepi ambijent. I evo možete vidjeti kako izgleda prelijepa džamija. Početak programa, ali do toga će malo teže doći iz jednostavnog razloga. To je prevelika gužva. Napravit ćemo وأطيب منك لم تلد النساء ايوه
Salam ale, kako si glavni? Te ima. Koliko te mu bavu za kasnu, jel? Mašalam. Salam ale, kako ste? Salam ale, pa gdje si? Da ima, dobro, dobro. Salam ale, gdje si? Gdje si? Gdje من كان قد خلق كما تشاء Mašala, prelijepo, hej. A jedli? Salam alaikum. Salam alaikum. Jel sloboda, jest? Hajde. Salam alaikum. Moram, salam alaikum. Allah mu barek vasu. Kako uvala razvosu. Allah, evala, slušaj, Liješeva nije vidjela veće događaja. A Liješeva je Liješeva. A ja ne znam ni hoće li kad više. A treba sad raditi. Kaže, limit je izazov, tako da mašala ovo. Samo treba dizati testicu. Boga mi ovo je zakucavanje. Pa vjerujem, ali ja ovo dobro bi bilo. Znači, džamija, ja vidio sam. Džamija je bila krcata, znači, šibica nije mogla pasti. A još dva put toliko napolju svijeta bilo. Gužva ti je od moje strane. Znam sve. Čekamo, evo, lagano, nećemo da počnemo. Došao Mohara, nije. Nije, oni su krivili preko Orašca, pa tu su negdje u putu. Ja, ja. Uglavnom, evo, žao mi da se počne dok svijet ne dođe, znaš. Pa neka, neka, svakako živaju ovdje. Sada pa salam i dalje, salam ale. Allahu barek vam sutra. Narasli jeste, ali i Liješeva raste. E, zakucali ste, definitivno. Svama zajedno. Pa ima se vodake gdje raste, hvala vam. Pa mi znamo šta smo uzdravali, koga smo uzdravali. Hvala puno, iz jeske generacije, tako je, mašala. Salam Rođo, pa gdje si? Šta ima, kako si rođa? Odemo u historiju. Naravno, neka, sve će biti ovo kasno. Ali pazi, u daleku istoriju. Definitivno, hej. Boga mi. Definitivno. Boga mi, po svim pravilima struke i nađu. Hajde, mašala, salam alaikum, kako si? Evo malo. Da i ja dođem, salam alaikum. Pa gdje si rođa? Salam, kako si mi? Pa ja džaba zovem. Salam ale kačeliće, kako gledo kačeliće? Evo nam Bahinu. Hvala Bogu. I ovo je ulema, znači imami naši ekipa. Salam ale. I to je to. Sad ćemo ovdje prekrati.